Objašnjenja šta je polupriznata diploma i kako sa njom možeš doći u Njemačku. Kao i objašnjenja koliko plaću sa polupriznatom diplomom možeš očekivati i kad će se povećati. Polupriznata diploma u Njemačkoj znači da tvoje obrazovanje sa Balkana je do 75% priznato u Njemačkoj, ali postoje neki dio koji trebaš odraditi. Ako je takav slučaj, onda ti po ugovoru imaš dobiti plaću kao početnik, znači nećeš dobivati kao stručnjak, nego kao početnik u tom deficit bešajdu, zapravo polupriznatu diplomu. Dobra stvar je što sa polupriznatom diplomom isto imaš pravo dobiti vizu i čak ti neće trebati jezik. I nije uopće bitno jesi u Njemačkoj ili nisi, ako imaš polupriznatu diplomu imaš pravo tražiti vizu na stručni kadar, tako da ti nema termina i lutrije na ambasadi. Bitno je svakako pogledati jel ti poslodavac koji ti šalje ugovor o radu uplatija Vorabzustimmung na zavodu za zapošljavanje. Ako ti uplati, onda te niko na tamo terminu za ambasadu ne može pitati poznanje jezika jer ti već imaš sve uvjete za vizu. I sad kad imaš polupriznatu diplomu, u svojoj firmi radiš taj deficit bešajt. Napisat će ti na papiru koliko mjeseci trebaš taj deficit bešajt raditi, a neko u firmi ko ti je zapravo kao učitelj, koji ima zapravo potvrdu da je učitelj, sa ovih posla koji ti radiš će on zapisati jednostavno za zapošljavanje da si prošao te mjesece i da si sve te module koje trebaš ispunio. Sad kad se diploma potpuno prizna, onda više nisi pomoćnik, nisi početnik, nego po tarifnom ugovoru dobijaš plaću kao stručni kadar. Skoro sve srednjoškolske struke sa Balkana su u Njemačkoj priznate ili polupriznate, tako da ako želite povećati svoju plaću, ne čekat na termin za vizu i općenito imati bolji život u Njemačkoj, onda pogledajte na linku u profilu kako nostrificirati diplomu i kako vam možemo pomoći.